Dobrodošli u ured predsjednika i danas će mi biti osobita čast i zadovoljstvo u ime Hrvatske države, Hrvatske republike, nagraditi i odlikovati jednu grupu nesrećnih ljudi koji doslovno daju sebe, otkidaju sebe da bi netko nepoznat bio izličen ili da bi mu bio ili bio spašen život. To je najpomenitija vrsta davanja i darivanja, jer uz nju ne ide pompa, ne ide slava, ne idu vijesti, ne ide ništa što je javno, samo privatno osjećaj da su učinio dobro djelo. Neću želiti govore, još jednom ću vam u srcu zahvaliti što ste ovdje, moja čast da vas mogu odlikovati ovom razdoblju u kojem jesam predsjednik Hrvatske republike i s obzirom da je danas 14. lipnja, Svjetski dan dobrovoljnih darivatelja krvi. Ja vam čestitam i želim vam još puno dana. Hvala. Živo. Gospodin Zlatan Glogolja. Ne znam da li vi, ali ja osjećam jednu fantastičnu atmosferu, jednu takvu ispunjenost duše, zbog toga što darivanje krvi je akt bez presedana. To je akt gdje vi zapravo u potpuno nepristrano vršite najviši mogući akt čovjeku. A smisao života svakog darivatelja krvi je čovjeku. Jer on ne zna kome daje. Neće doktorica Ljupić nikome napisati ko daje i neće napisati kod pacijenta od koga dobije. Dakle, to je toliko ugrađeno u smisao života da je to nešto fantastično. I atmosfera je ovdje takva da bi trebalo biti očaravajuća svima nama.